sjednicu predsjedništva. Ona je uobičajena prije plenarne sjednice koju ćemo imati s početkom od 15. siječnja, dakle u ponedjeljak. To će biti 21. sjednica Hrvatskog sabora u ovom sazivu. Radit ćemo od 15. siječnja do 22. ožujka, dakle 10 tjedana. I imat ćemo onda stanku koja će biti u velikom tjednu. Kakav će biti nastavak nakon toga, u ovom trenutku to vas najviše zanima, a ja vam ne mogu dati precizan odgovor, jer kao što ste jučer čuli, izbori će se dogoditi negdje u drugom ili trećem tromjesečju ove godine. Kad se donese politička odluka, svi ćete onda imati tu informaciju. Je li moguće da je 22.3. i zadnji dan zasjedanja Sabora u ovom sazivu? Možda da, možda i ne. Što vi mislite? Koje je idealno vrijeme za izbore? Pa, vidio sam da je kolega Bauk rekao prije ljeta, a kolega Beljak poslije ljeta, tako da sigurno jedan od njih dvojica u pravu. Pa dobro, vi imate političkog iskustva. Je li pametno voditi kampanju usred ljeta ili to treba odraditi prije europskih izbora? S obzirom da imam političkog iskustva, neću vam odgovoriti na to pitanje. Dobro, šta planirate raditi još ovako kratkom roku? Pa ima još dosta, imamo 205 točaka koje nismo raspravili, ima dosta zakonskih prijedloga koji dolaze od strane vlade, imamo izvješća koje moramo napraviti za 2022. godinu. Htio bi da ažuriramo sve i da do kraja ovog zasjedanja napravimo sva izvješća tako da idućem sazivu se ne dogodi ono što se događalo nama, da imamo izvješća koja su neraspravljena od prije nekoliko godina. Dakle, nadam se da će ovaj saziv u tom smislu biti vrlo ažuran i da ćemo sva izvješća koja se tiče 22. godine završiti. Hoćete li do raspuštanja sabora izabrati novih 10 ustavnih sudaca? Pa to ovisi naravno o mogućnosti postizanja dvotrećinske većine. To znate da je uvijek bio izazov. Čini mi se na sastav, s obzirom na sastav ovog sabora, to neće biti lako, ali vodit ćemo računa o tome da osiguramo stabilnost i funkcioniranje institucija i sustava.